Došao je i taj dan, vrijeme je za rastanak. Veli prvo svima je dobrodošli u 16. nastavak našeg ultimativnog futbol menadžera izazova, još uvijek smo u Botarske karoriju na Novom Zelandu, ali ne još zadugo. Vrijeme je za rastanak, ali ne prije nego što pokušamo doći do još jednog trofeja na klupi ovog novozelandskog kluba. U igri je prošlo nekakvih šest mjeseci od našeg zadnjeg videa, tada je bilo ljeto, igrali smo oceanijski kup nacija sa Novim Zelandom, naravno osvojili smo ga, Uh, I sada smo na početku 12. mjeseca 2024. Te pred nama je finalna utakmica veliko finala Novozelandskog prvenstva. Uh, drugu godinu za redom mi i Oakland City smo u tom velikom finalu. No sada ovaj što se tiče ovog ligaškog dijela te, tog nacionalnog prvenstva. Bilo je malo manje neizvjesno, prošle godine smo u zadnjem kolu izborili top 2 poziciju i veliko finale, ovdje smo bili uvjerljivi i sa osam pobjeda i jednim remijem smo došli do tog velikog finala protiv koga smo ono remizirali Kešmer Teh u sedmom kolu je bio remi prije Tjedan dana smo igrali protiv Oakland City, zadnju utakmicu tog nacionalnog dijela prvenstva, ligaškog dijela prvenstva. Dobili smo i 3-1 i mislim da smo favoriti i u ovoj utakmici da uzmemo taj trofej. Osim toga uzeli smo još dva trofeja uzeli smo i trofej za centralnu regiju jer kao što se igra nacionalno to prvenstvo dodjeljuje se i trofej za svaku od ove tri regije znači Sjeverna regija gdje je prvak Auckland United koji na kraju ipak nije bio od Auckland City u nacionalnom dijelu prvenstva zatim centralna regija gdje smo mi bili prvi pet bodova ispred Nepier City Roversa i Western Suburbsa i južna regija gdje je četvrtu godinu zaredom Kešmer Teh bio najbolji. Zatim se nakon što se odigraju te tri, te tri, regije, lige tih regija, svaki pobjednik pojedine regije dobija trofej za prvenstvo te regije, onda se igra nacionalni dio prvenstva, 10 klubova, 4 sa sjevera, 3 iz centralnog dijela, 2 sa juga plus Phoenix Reserves, to je ti 10 klubova. Igra se jednokružno 9 utakmica, prva dva idu u veliko finale gdje će se odlučiti o tome koji je najbolji klub Novog Zelanda za sezonu, u ovom slučaju 2024. Tako da počeli smo sezonu osvajanjem Oceanijske lige prvaka, zatim smo nastavili sa Oceanijskim kupom nacija sa reprezentacijom, pa smo zatim osvojili trofej pobjednika centralne regije Novozelandskog prvenstva, a prije nego što smo ovaj došli do finala nacionalnog dijela prvenstva, osvojili smo još jedan trofej, a to je trofej pobjednika Novozelandskog kupa i tamo smo igrali protiv Auckland city dobili smo rezultatom 5-4 i to je bio naš četvrti trofej, danas slovimo peti u ovoj kalendarskoj 2024. godini. Možete i sami vidjeti kako se kretao taj rezultat. U 18. minuti smo dobili crveni karton i tu je bio problem. Iako smo u tom trenutku vodili 3-1, minutu nakon crvenog kartona po, uh, povisili na 4-1, no uh, Auckland City se vratio na 4-4 u 90 minuta i onda smo mi preko Žulimara u 118. došli do pobjede 5-4, statistika govori da Oakland City je bio bolji imao više udaraca, više udaraca u okvir i slični stvari, no obzirom da smo mi od 18 minuta igrali se graće manje to je nekako i očekivano kasnije smo se mi ponovo susreli u tom zadnjem kolu nacionalnog dijela prvenstva gdje smo ih izdominirali možemo to i ovdje vidjeti zapravo, ok možda ih nismo baš izdominirali, ali smo bili bolji, puno bolji i zapravo ovaj, bez većih problema dobili tu utakmicu i osigurali prvo mjesto u tom ligaškom dijelu nacionalnog prvenstva. Isto tako prije nego što se prebacimo na tu utakmicu i vidimo hoćemo li biti prvaci Novog Zelanda, imam vam za pokazati transfere kojih nije bilo puno, ali treba pokazati Matthew Craig koji je bio zadnji vezni i stoper e, u prvom dijelu sezone, e, čak i prošla sezone je otišao, otišao je u Hamilton, Hamilton Academical FC, e, škotska treća liga, čini mi se što ne možemo ga kriviti za to 170.000 eura godišnji će dobiti za igranje tamo, kod nas nije dobio ništa jer je bio na amaterskom ugovoru. Tako da ovaj, sasvim je logično da, je, od, da se odlučio za odlazak. A što se dolazaka tiče, došlo su dva igrača. Krega je zamijenio Neven Đurasek, e, igrač koji je igra u Šahtaru, u Dinamu, u Varaždinu i tako dalje i tako dalje, čak i u Lokomotivi, Ljubljani i Dnipru. Ja ga se sjećam, moja prva sjećanja na njega su iz onog svjetskog prvenstva 2000, ne znam točno koje godine, u Čileu kada je igrala u 17 ili koja god već reprezentacija. Uglavnom mislim da je tada na tom prvenstvu u Chileu bio i Nikola Moro, Đurasek uh, i Moro su bili centralni vezni, jel Karlo Igor Majić bio u napadu, tako nešto, Šemper je mislim, bi, mislim bio na golu, Hudečak je bio desni bek čini mi se, mislim da je on sad u Luždralovima ili negdje, a mislim da je u mlađim kategorijama bio u Dinamu, no kako god, uglavnom ja ga se prvo sjećam sa tog prvenstva, a nakon toga je igrao i u Varaždinu gdje ja se ono više sjećam na, seniorsko, na seniorskoj razini kasnije je otišao kao što vidimo u šahtar tamo mu je istekao ugovor ja sam ga doveo ovdje na e, amaterski ugovor i zapravo on je možda čak i najbolji igrač trenutno u otrosad karorija također je, otišao, e, također je došao i aleksandar Savage, amerikanac stoper 18 godina koji se također naigrao jer kada dođemo u taj nacionalni dio prvenstva imamo obavezu da u svakoj utakmici u prvih 11 i općenito tijekom cijele utakmice na terenu moraju biti minimalno 2 u 20 igrača na što se ja nisam pripremio jer u prvom dijelu prvenstva to nije, to jest ono Central, u dijelu za centralnu regiju to nije obaveza, e, tako da se ja za to nisam pripremio i onda Maniero koji je naš nači, prvi golman uopće nije branio u tom nacionalnom dijelu prvenstva jer je tamo branio Henry Gray zato što on je jedan od ta dva igrača a onda je Savage dosta utakmica dobio na stoperu i igrao je još e, Izumi, e, Bruce Izumi koji je centralni vezni i ofenzivni vezni on je također dobio neke utakmice e, zbog te kvote u 20 igrača. No ja sam se sada raspričao o Waterside Karoriju e, kao da je to nešto dugoročno bitno jer ovo je zapravo naša zadnja utakmica na klupi Waterside Karorija kako god ona završila e, istog trena kada ona završi idemo na kontrakt, idemo na resign i idemo u potragu za novim klubom tako da ovaj, ovaj dio je gotov. Inače moram još napomenuti Došao jesam do kontinentalne B licence. Tražio jesam kontinentalnu a licencu Waterside Karor je to odbio. Zato što su se bojali da će zbog bolje licence po mene doći i tražiti me ovaj bolji klubovi. Bojali su se da će me izgubiti, no izgubit će me i, onako, i, i ovako i onako. Uh, tako da. To i mi nije neka strategija bila, no doduše ja ću sada u potragu za novim klubom ići sa kontinentalnom B umjesto kontinentalnom A licencom, što je mali minus za mene, ali mislim da ćemo i sa kontinentalnom B licencom naći nešto. Što se tiče ovog meča, kinjoneš je suspendiran, Moris je ozljeđen. To čak što se Morisa tiče nije problem, nije problem jer Žulimar bi mi i onako igrao u napadu. A što se Kinjoneša tiče, obzirom da mi je sada Žulimar šesti igrač u početnih 11 stranac, ovdje bi možda mogao čak igrati Jackson Brady koji zapravo i je bolji od svima Tandija ili su tu negdje, ali Jackson Brady je domaći igrač tako da će on igrati Gray, Brady, Midgley, tri onako ne baš najbolja igrača u obrani, ali oni su domaći igrači pa će mi morati igrati. Dva zadnja vezna su Đurasek i Rufer, zatim Traore, De Jong, Rodgerson i Julimar. Zbog te potrebe za domaćim igračima nekako je i Ilić ispao iz prvih 11 jer mi je Rodgerson trebao na lijevom krilu jer jednostavno trebam domaće igrače. Ono što je dobro donekle je što u ovom velikom finalu imamo pravo na 7 e, igrača na klupi. Tako da ćemo ih popuniti ovaj više manje domaćim igračima Izumi, tandi, Ilić, otman Mekehi i Sing i imamo pravo na još jednog igrača. E, ubacit ću jednog stopera na primjer neka to bude Korča. Pa ako bude problema sa stoperima, Korča će ući umjesto Mijilija, ali ću onda nekoga od stranaca morati izvaditi i ubaciti jednog domaćeg igrača da bi popunio tu rupu. Ili jednostavno, zapravo napravit ću ja to ovako, Sam Smith nije toliko loš na poziciji lijevog beka iako ima samo dvije zvijezdice. To će biti jedan novi domaći igrač, a onda će Korča zauzeti mjesto drugog stopera. Mislim da će to biti bolja opcija. Tako da, da, to će biti bolja opcija. Ostavit ćemo ih ovako i to će biti tih početnih 11 plus 7 na klupi. Znači, Midžilić će Umjesto Kor će biti na klupi, to je tih 18 igrača za veliko finale ovaj novozelandskog prvenstva. Inače, ispostavilo se je ono što sam govorio na početku karijere da Okland City sigurno je najbolji novozelandski klub. Mi smo, mi smo im se sada pridlu, pridružili nakon nekoliko sezona uh, ulaganja u ekipu. No, možete to vidjeti po tome što ako ćemo u ove tri sezone računati ko je igrao u finalima uh, kupa i velikog finala prvenstva. Znači tri sezone, dva puta, to jest svake sezone po finale kupa i finale prvenstva, tih šest finala, četiri finala su bila da su igrali jedan protiv drugih, Waterside, i Karori i Oakland City. Ove i prošle sezone smo igrali zajedno ovaj finale, veliko, veliko, veliko finale ovaj prvenstva. A finale Kupa smo igrali ove i prve sezone, druge sezone mislim da sam ispao u polufinalu ili četvrtfinalu finalu Kupa, tako da tada nismo igrali, ali četiri od šest finala, Votrsa i Karori i Oakland City su u toj zadnjoj utakmici koja odlučuje za trofej, a isto tako smo igrali i onu utakmicu ovaj playoffa, ajmo reći playoffa Lige prvaka, gdje smo rekli ko dobije, on je prvi favorit za osvojiti ovaj... Um, ligu prvaka, i to se ispostavilo na kraju da je tako. Mi smo dobili taj playoff i na kraju smo otišli po trofej. Ovdje Rodgerson ide e, prema golu. Ali ne uspjeva napraviti ništa konkretno. već će napraviti faul. Dobro je. Dobro je bilo. E, nije čak niti žuti karton dobio za to. E, tako da Oakland City kreće u novi napad. Inače ovu utakmicu jesam prebacio na Extended Highlights. Pa ćemo vidjeti koliko će to potrajati. Već smo dugo igrali. Više ne pamtim kada smo zadnji put igrali na Extended Highlights. Tako da je ovo ma onako jedna velika promjena. E, tek je prošlo 30 minuta ove utakmice. E, vraća obrana do svog golmana, obrana protivničke ekipe. Ovdje se malo doda, e, dodavaju u obrani i kreću preko Mendoze u novi napad. No nemaju baš nešto previše rješenja. Ponovo Mendoza pronalazi svog lijevog beka koji je odišao dosta naprijed. Lobo do igrača nekog koji je ovdje nešto pokušao, ovaj, ali Grey je to poprilično lako ukrotio. Inače ovih prvih 32 minuta rekao bih da je Oakland City bolja ekipa što me čudi. Rodgerson ide u kontru, Rodgerson obranjen mu je udarac, no tu je Traore. Traore na De i njegov udarac je obranjen. Sada smo dosta popravili statistiku u našu korist. No ovo je zapravo bio, ova dva udarca su zapravo bila prvi konkretni izlazak na protivničku polovicu. Djurahsek za Rodgersona, ovaj za De Jonga. De Jong puca preko gola, ovo se ne smije promašivati. Ovo je bila još jedna dobra prilika, no ovakve promašaje možemo skupo platiti. Ulazimo polako u sudačku nadoknadu prvog dijela. Minuta je sudačke nadoknade. Mendoza gubi loptu Žlimar. I on gubi loptu. E, tako da Oakland City kreće u novi napad. Kelly. Kelly Korča mu je nakratko izbio loptu. Pa Lobo. Mendoza. I on puca preko gola. no ovo je bila dosta lošija prilika od one De Jongove koji je on zapucao preko gola. Tako da ovo nije toliki, toliki problem, to jest za nas uopće nije problem što je on pucao preko gola i jednostavno ona prilika da je onga što je promašio, to je veliki problem. Inače 1276 gledate na ovom stadionu koji koliko se sjećam prima oko 35.000 ljudi, poprilično popularno finale, veliko finale novozelandskog prvenstva, od toga je naših nekakvih 400 a ostalih 870 je navijača Auckland city -a. Rodgerson i još jedan promašaj, to sada je obrana golmana, ali još jedna situacija koja se ne smije ovako završiti. Morali smo doći do pogotka, opet nismo, Đurasek je sada ubacio neprecizno, pa ide Rodgerson, Rodgerson puca preko gola, ostaje u ovih 0-0. No čini mi se da mi polako stišćemo i ovaj preuzimamo inicijativu, Sam Smith na Rodgersona, on je Izblokiran. Mislio sam da će biti korner, no Castellon je to uh, ukrotio i nije pustio loptu da ode u taj korner. No mi ćemo nastaviti sa uh, napadima, opet Sam Smith sa lijeve strane, opet to nije bilo najbolje. Rodgerson opet ima loptu, Rodgerson opet puca preko gola, već sto puta viđena stvar, uh, ništa se novo ne događa, mi prijetimo ali ne možemo ovaj zabiti pogodak. I sada je highlight na strani Oakland City-a. Možemo li mi to riješiti i krenuti u kontru? Izgleda da ne možemo. Mitchell do Mendoze. Ovaj na Feja na lijevu stranu. Korčat će to izbaciti. I možemo li sada započeti novi napad? Gray za Smitha. Smith naprijed neprecizno. Pa će oni preko Wilsona krenuti ponovo naprijed. Savage to rješava. Ali Tražimo dugim loptama naprijed igrače, nisam siguran da play, to, play out of defense uh, slightly shorter, nije baš da imamo upute da ovaj, idemo dugim loptama naprijed. Vidjeli smo zadnje dvije lopte smo izgubili tako što smo išli dugom loptom na napadača. 75. minuta, ajde da mi nešto promijenimo. Amadou ore je loš, umjesto njega će ući. Um, <hih> Htio sam reći Otman, no on je nervozan. Možda najbolje ovaj, da uđe Ilić, pa ću zamijeniti Rodgersona i Ilića, to jest pozicije pozicija ću im zamijeniti. Za sada će to biti jedina izmjena, Ide Oakland uh, City u novi napad, uh, pokušat će preko lijeve strane, uh, Brady je ovdje ispao, povratna lopta, Paul Wilson zabija za 1 -0. da, Paul Wilson zabija za 1 -0. ovaj Oakland City vodi, ovu izmenu ćemo napraviti, no ovo nije dobro. Ovo nije dobro, ali ja stvarno ne znam što bih promijenio u ovoj ekipi. E, treba nam, treba nam. Na kraju će ipak morati ući otman umjesto ajmo reći Rodgersona. da malo osježimo taj napadački dio. Ući će i sing ali on će morati umjesto đuraseka e, da bi umjesto Braida ušao tandi. A ova ostala tri igrača i Midgley, ime Kehi i izumi. Zapravo mislim da nam ne mogu ništa pomoći jer u fair ima korner. No samo ovaj u naručje vratara uh, Oakland city -a. Idemo malo promijeniti uh, ovaj dio. Idemo uh, jači tempo, jače naprijed. Ovo je sve ok. Uh, ovo ćemo dignuti sve jer moramo ih napasti. Idemo ovako. Iako... Znate kako to već ide u Football Manageru kada krenete u napad ovaj, ne događa se ništa. Pa i ovdje smo čekali dosta dugo na novi highlight i taj highlight je na strani Oakland city -a. Mitchell koji vraća loptu skroz nazad, Castellon nalazi svog igrača. Ovaj na Wilsona koji također zadržava loptu, pa Mendoza. Mendoza puca, Gray je to izgleda obranio, iako ne nikako uvjerljivo. I u zadnjih smo minutu i pol uh, ove utakmice, Gray će ispucati loptu. Gray oč očito troši vrijeme, zato što ga imamo na bacanje. Uh, ovo je možda i naša zadnja prilika, no već smo izgubili loptu, tako da tako da nije baš da se možemo nećemo nadati možemo li ponovo pokrenuti taj napad Savage lopta naprijed na Žulimara Žulimar e, netočno dodavanje i sad je jako pitanje hoćemo li uopće dobiti novu priliku ili ćemo dobiti gol, nećemo dobiti gol ali hoćemo li dobiti novu priliku Grey ponovo gleda šta će s tom loptom barem ju ispucava naprijed Žulimar na Ilića Ilić naša zadnja prilika. Zadnja prilika i poraz u velikom finalu. Na kraju nismo uspjeli osvojiti u ovoj karijeri niti jednom baš novozelandsko prvenstvo. Imamo jedno ovaj prvenstvo centralne regije i jedan kup, ali nemamo veliko, ovaj, veliko finale, to jest trofej najboljeg kluba na Novom Zelandu. Ovdje je sezona gotova i pred nas su došli zahtjevi za sljedeću sezonu gdje od nas uprava traži da osvojimo Ligu prvaka što je ok zahtjev jer mislim da to e, i trebamo obzirom da smo aktualni prvaci Lige prvaka Oceanije mislim da to ima smisla ali e, o, ovo nema smisla. E, žele da budemo u centralnoj regiji u vodećoj polovici to jest u gornjoj polovici e, da budemo najbolji u oceani, ali ne moramo biti ni blizu najbolji u regiji, ne samo u no na Novom Zelandu, nego u regiji Novog Zelanda, to baš i nije logično. No ja ću ovaj sastanak supravom oko ciljeva za sljedeću sezonu iskoristiti, da im ipak obznanim jednu drugu stvar, a to je da e, dajem ostavku na poziciju trenera Waterside Karoria. E, osvojili smo Ligu prvaka, tu je već je pola godine naš posao na, uh, to jest na oceani ili u oceani, kada je klubski dio pričao u pitanju, već je tu bio gotov, došao sam do kraja sezone, no to je sve što se tiče mene i Waterside Karoria, uh, dajem ostavku, dao sam, ot, o, dao sam ostavku, čekam samo da to football menadžer procesuira, nešto mu ne ide u zadnje vrijeme, uspio je to napraviti i kao što vidite, Ovaj Napustili smo poziciju e, trenera. Također trener golmana Ben Anderson je napustio klub zajedno sa mnom. Ovaj dio su samo nekakve potvrde. Ovaj, da ću se kažu fokusirati na, na reprezentaciju, što baš i nije ovaj istina jer ću se fokusirati na traženje novog posla. Inače što se tiče novog posla mislim da je Azija ili Afrika moj sljedeći ovaj kontinent. Ja jesam imao na piku ovaj, u Južnoafričkoj republici Kajzar e, Kaiser Chiefs, no oni sada izgledaju puno bolje nego što su izgledali prije nekoliko kola. Kaiser Chiefs koji su bili ovaj 13. 15. 12. E, pa su onda krenuli prema gore. Nadao sam se ovdje kada su dolje bili da će možda trener dobiti otkaz i da bi ja tu mogao upasti. No mislim da od toga sada po trenutnom ovom kako izgleda od toga neće biti ništa. A što se tiče potrage za novim klubom, o tome više u sljedećem videu. Ovaj, mi smo ovdje gotovi. Što se tiče ovog eh, današnjeg dijela. Naravno potraga za novim klubom može i potrajati. To je ovaj razumljivo. Ja ću nekako pokušati da se dovedemo u situaciju da na kraju sljedećeg videa imamo novi klub. Koliko će to potrajati, ja ne znam, ovaj nešto ću od svega što se bude između događalo sastaviti ovaj u jedan video. Možda taj video bude dosta nepovezan jer bude dio iz sada 12. mjeseca 24. kada se prijavim za nekoliko poslova pa budem odbijen pa se onda prebacimo možda na drugi mjesec jer umeđu vremenu se neće ništa događati. Tako da možda bude u tom smislu malo nepovezan ali ću gledati da ovaj odigram između što imam za odigrati i da na kraju sljedećeg videa imamo novi klub i da onda možemo još pomalo raditi nekakve planove za napad na novu uh, ligu prvaka na drugom kontinentu. I tim riječima ću se rastati od vas i ovog videa, naravno lajkajte video, komentirajte video, pretplatite se na kanal i uključite zonu za obavijesti. Imamo dobre brojeve ovaj, na YouTubeu, dobar broj lajkova, solidan broj komentara, Nekako nikako da naraste barem značajnije broj pretplatnika vjerojatno zato što u većinom gledaju isti. Ali ovaj, ako gledate ovaj video, a ima vas koji gledaju, analitika kaže a niste pretplaćeni, kliknite taj crveni gumb pretplatite se, ništa vas ne košta. Meni donekle znači. Tako da ovaj dignemo i broj pretplatnika. Posjetite nas i na društvenim mrežama. Linkovi su u opisu videa. I vidimo se ponovo sutra, tražimo novi klub. Do tada uživajte i.